Danas, kad sklapamo životnu knjigu akademika profesora doktora Stjepana Babića, možemo reći da je u našem jeziku, hrvatskom, koji je spomnjom njegovao, proučavao, usustavljivao i koji je normirao, ali uvijek izbjegavao propisivati, bio naš jezikoslovni djed. Djed, a ne otac, čija je zadaća bila djecu duhovno i moralno podizati, dodala je ugledna brodska novinarka i urednica brojnih zavičajnih knjiga. Djed, čija je ljudska, moralna, znanstvena hrabrost, primjer kako i u nevremenu, među neljudima, možemo biti postojani i čvrsti, ne odustajući od istine. Upravo je takav bio akademik Stjepan Babić, rođen u Orijovcu 1925. godine, za svoje životno zanimanje odabrao hrvatski jezik i književnost. Nakon završenog filozofskog fakulteta na katedri za jezik i književnost postaje docent, pa redovni profesor sve do umirovljenja. U vrijeme kada nije bilo popularno, borio se za hrvatski jezik i identitet. Bio je čovjek koji je u prošloj državi borio se, vodio bitku kako sačuvati hrvatski jezik, kako sačuvati hrvatski pravopis. Akademik Babić cijeli je svoj životni i znanstveni vijek posvetio čuvanju hrvatskoga jezika. Čuvao ga i borio se za njega onda kada se nije smjelo reći ni Hrvat, ni hrvatski. Kada su ga silom pokušali mijenjati i pretvoriti u nešto što nije i što nikad ne može biti. Bila je to i velika ljudska hrabrost, ali i iznimna znanstvena odlučnost u borbi za istinu i pravo. U prebogatoj biografiji akademika Babića treba izdvojiti da je od 1977. godine bio član suradnik Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, a 1991. postaje redoviti član. Bio je urednik časopisa Jezik, član glavnog odbora Matice Hrvatske, kao i član Hrvatskog filološkog društva. Obavljao je i dužnost zastupnika Županijskog doma Hrvatskog sabora od 1993. do 1997. Pamtit ćemo ga po pritkosti jezika zbog hrvatskog jezika i po svekolikom doprinosu hrvatskom jezikoslovlju, hrvatskoj kulturi, pa i po političkom angažmanu u Lijepoj našoj, po njegovoj iskrenoj povezanosti s rodnim krajem, Orijovcem, Slavonskim Brodom, Slavonijom, nedvojbeno i po vedrini, kojem je zračio i onda kada se to u datom trenutku od njega i ne bi očekivalo. Akademik Stjepan Babić ostavio je neizbrisiv trag u hrvatskom jezikoslovlju. Djelo Stjepana Babića od jezikoslovlja preko jezikoslovne i političke satire do pjesništva i duhovne proze obasiže više od 1000 znanstvenih i stručnih radova, 80 različitih osvrta i članaka, 57 književnih sastava i, kao što smo danas čuli, 18 jezikoslovnih knjiga objavljenih u 47 izdanja u više od 1 000 000 primjeraka. O veličini njegove osobe govore mnoge zahvale, nagrade i priznanja, među kojima je i povelja počasnog građanina grada Slavonskoga Broda dodijeljena mu još 2005. godine. Tek će godine koje su pred nama, kako budu više prolazile, tek ćemo sve više, pa i generacije koje dolaze, shvaćati tko je zapravo u tom poslu koji je radio bio Stjepan Babić. Za izniman doprinos hrvatskoj znanosti i kulturi akademik Babić nagrađen je najvišim znanstvenim i državnim nagradama, no bez obzira na angažman u Zagrebu, rodni Orijovac, kako je danas rečeno, nikada nije zaboravio. Za nas Orijovčane, za nas iz općine Orijovac kao jedinice lokalne samouprave, za mene osobno, Stjepan Babić, Štefo Babića, je bio izuzetno agilan, izuzetno živ, zainteresiran čovjek za događaj u kojem se našao u tom trenutku ili na koji je došao. Čovjek koji se vrlo rado odazivao na pozive općine Orijevac. Svom sinu Štefi Babiću, kako su ga Orijovčani zvali, općinsko vijeće dodijelilo je titulu počasnog građanina općine Orijovac 2006. godine. Da mu se barem malo, barem dijelom, zahvalimo za sve ono što je činio i tada i prije. Prije svega za hrvatski jezik, hrvatski pravopis, ali
mogu slobodno reći ako hoćete, i za promicanje i pronošenje imena Orjovca kroz djelatnosti koje je provodio i koje je radio. Evo, zbog svega toga, završit ću, zbog svega toga velika mu hvala. Velika mu hvala u ime općine Orjovac, u ime svih nas Orjovčana, svih nas područja općine Orjovac, i neka mu bude, evo, vječna slava i hvala i počiva u miru.